sa uređenjem okoliša i parkiralištem. Druga faza koja je završena je izgradnja objekta sa kafićem, pratećim sadržajem i hortikulturalno uređenje. Sam objekt Vodotoranj radovi su nam započeli polovinom svibnja mjeseca 2017. godine, sad je više od 3 godine kako radovi traju. Objekt je zahtjevan, niko nikad takav objekt nije sanirao nakon tolike devastacije i domovinskog rata, više od 600 granata je palo na njega. Na samom objektu je utrošeno oko 160 tona čelične konstrukcije, ko što vidite na potrebi 34 metra, koja pridržava cijeli objekt Vodotornja i ta krila, ozidani plašt okolo koji isto drži, koji ta čelična konstrukcija isto drži. Na objektu je ugrađeno gotovo manje od 500 kubika betona i nekih 84 tone čelične armature koja je sve to stabilizirala. Nekad, da bi se sanirao na takav način, pristupili smo njegove sanaciji od sami temelja, od podružja, išli smo prema gore, prema stropu. Pojedine oštećenja koje vidite ovdje, koje smo označili, nisu se mogla ostati autentične od granata, već smo ih morali dobetonirati, onda smo ih isticali tako da se zna gdje je što bilo i zbog čega on sam granat. Zatekli smo stvar da je on bio nagnut, da kažemo, prema zapadu, što nam je dosta otežavalo kod izgradnje samog lifta. Znate, lift je vertikalan, mora biti ravan, što je dosta isto pravilo problema u svoj toj priči. Sama stolarija unutar na kojoj najljepši pogled je vrijedan 46 milijuna kuna otprilike. 46 milijuna kuna i ovaj pogled su nam osigurali zapravo gotovo 7000 Hrvata diljem svijeta, građana Republike Hrvatske, firmi koje su se uključile u akciju prikupljanja sredstava za Vukovarski Vodotoranj, simbol hrvatskog zajedništva.